Općina Sibinj mnogo ulaže u demografske mjere. Kao što znate, evo, nakon ove prelijepe škole koje možete vidjeti, koja je možda evo, jedna i od ljepših tu na području naše županije, isto tako općina Sibinj sa europskim sredstvima koje je dobila iz programa ruralnog razvoja, upravo gradi dječji vrtić, otprilike oko 1 milijun eura je vrijednost, jel tako? Zadovoljni smo, radovi teku onako kako smo planirali. Vrtić će biti za 3 skupine plus mogućnost 4. skupine djece. Mislimo da će općina Sibinj to vrlo dobro popuniti, budući da se u općini Sibinj svake godine 50 do 70 djece rodi. Evo, jako smo ponosni na tu činjenicu. Mi kao općina možda možemo biti zadovoljni što smo možda na nekakvoj nuli, budući da dosta ljudi iz cijele Hrvatske, posebice iz Slavonije i Seljava, imamo i mi takvih nažalost primjera, ali imamo primjera gdje nam evo stanovnici i doseljavaju, tako da smo evo na tu bar činjenicu na nekakvoj nuli možemo biti, kažem, zadovoljni, a evo mi se kako evo u općini Sibinj, tako evo kroz sve druge moguće institucije trudimo evo osigurati nekakve normalne životne uvjete danas u 21. stoljeću. Općina Sibinj je prva koja je pokrenula tu mjeru za mlade obitelji, gdje evo po 15.000 kuna dijelimo bespovratno. 2 obitelji su upravo zbog te mjere doselili na području općine. Inače, do sada imamo 13 korisnika, 13 obitelji koji su koristili tu mjeru. Evo, i ponosni smo i na tu činjenicu da smo prvi pokrenuli, drugi nas evo općine također lagano prate u tome, i drago mi je da evo, iako ja uvijek to napominjem da je zadaća države kako bi pokrenula takve nekakve velike mjere, bitne mjere, ali evo i mi u općini Sibinj razmišljamo da moramo dati svoj doprinos u cjelokupnoj situaciji, ali naravno sve u skladu sa našim proračunima kako bi mogli to sve financijski podnijeti.